provjerili taj slav? Pa prije svega ne znam ko će se odlučivati, dnevni red nismo dobili. Što se mene tiče, o tome smo odlučivali, odluku smo donijeli, ta priča bi trebala biti ad acta i volio bi da danas na klubu raspravljamo o drugim stvarima, to kako ćemo se postaviti u čitavom nizu bitnih pitanja za Republiku Hrvatsku i njezine građane. Ako se, dakle, predsjednik stavi ponovno na glasanje, moje kolegice i kolege, ja ću samo ponoviti ono što smo napravili zadnji put, dakle, nećemo glasati za istočaj način. Znači li to da je većina i dalje za to da ste ne izgledali? Koliko sam ja pričao sa kolegicama i kolegama, nitko stavio neđer. Dakle, ovo sam sam da ste da bi bilo protiv izbacivanja i to bi bio eventualni novi klub disidenata, tako kažem. Pa ne bih rekao disidenata, više klub ljudi koji drže vrijednosti do svoje riječi i do neke dosljednosti. A 18 ili više, to dakle ne znam, nisam pričao sa svima, moguće je da više ljudi. Znači, why do you